Hvala ti Isuse. Evo imamo večeras s nama i gosta za prvi dio današnje propovjede. S obzirom da ovdje nastojimo iznijeti nauk koji je za većinu ljudi velika novost, ne bi treba biti, ali jest. I onda se čini bitno da se jave oni, ko što su se javili za onaj prošli put, prošlu propovijed Josip i Iva, da se jave oni koji su na svjetlu čiste istine, koji su već doživjeli ono što ovaj nauk izlaže, ne bi li pomogli onima koji će to tek doživjeti. S obzirom da ja znam i vi znate kako je ovo škakljivo tlo, znači seksualni instinkt i seksualna aktivnost, no evo naučili smo da je baš tu gdje je Sotona ugmizao i uzrokovao da prvi ljudi padnu i po njihovom neslavnom primjeru i skoro svi iza njih. A s obzirom da je jedna od mojih glavnih namjera u ovoj misiji čiste istine, osim proglasiti očevu ljubav, to je staviti svjetlo čiste istine na svjećnjak da obasjava očevu ljubav i time ukazuje koji je njegov naum za sve nas, a on je veličanstven, ujedno i razotkret protivnikovo djelovanje, to je njegove smicalice, jer kako pismo kaže, on je izuzetno lukav, ide uokolo kao ričući lav, gleda koga da prožre, pa bi mi stoga trebali naučiti koje su to njegove namjere i smicalice, da nam se ne dogodi što se dogodilo njima, time da padnemo, da budemo samo izgnani iz raja i da živimo naš zemaljski život u muci, da kruh dobijamo u znoju lica svog, da nam zemlja rađa trnjem i da rađamo djecu u velikoj muci, što se sve odnosi na duhovni razvoj, čega smo također svi svjedoci. Jer ja nisam nikad uživo sreo čovjeka, nikad uživo sreo čovjeka koji je stao pred mene i rekao da on raste s lakoćom. Svi su u nekoj muci. Ja nisam. Stoga dostupna su sva sredstva da napredujemo, da rastemo rastom Božim, ako pratimo upute, unutar smo božanskog reda i držimo se glave, a ne repa, a glava je Krist. I onda hoćemo rast po Kološanima 2.19, rastom Božim, to jest non stop ćemo rast. Zato ja najprije u ovom izlaganju o bračnoj ljubavi krećem od toga da izložim božanski ideal za bračne drugove na zemlji. Mi smo objašnjavali i kakav je njihov međuodnos na nebu. No s obzirom da mi jesmo na zemlji, mi ćemo se posebice koncentrirati na međuodnos na zemlji. I jednom kad pogledamo u njegov naum za bračne drugove, puno naših vlastitih, a time sotonskih ideja će past u vodu. Ako smo istinski tražitelji istine i ako smo doista podložni Otcu jednom kad nam On objavi svoju istinu, što je u ovom slučaju čista istina. Stoga, već sam rekao i opet ću to ponoviti, objava 4.3.8.7 dođe kao temeljna objava za ovo naše nastojanje, jer tamo govori o njegovoj volji za dvoje koji su bračni drugovi na zemlji, kakav njihov međuodnos treba biti i što Otac kroz njih i taj međuodnos želi postići za druge. Stoga, ja preporučam da često čitate tu objavu, a ovdje ću vam ja sad ponovo pročitati neke dijelove, da vi vidite u što ja gledam, jer ja u nešto gledam i logično kao onaj koji naučava vas želi dovesti do toga. Pa kaže, prema tome Otac govori, ja također želim da znate kakvu vrstu odnosa vi trebate imati jedne spram drugih. Naglasak na vrstu odnosa. Mi znamo da i u prirodnoj sferi, znači nevezano za bračne drugove, nego prijatelji, zajednice, bilo da su prirodne kršćanske, postoji vrsta međuodnosa, je li tako? No, isto tako znamo da je rijetko taj međuodnos onakav kakav
bi trebao biti u skladu s božanskim redom, jer su ljudi današnjeg vremena jednostavno previše udaljeni od istine da bi znali po sebi kakav je to međuodnos. I zato se on objavljuje. I to je velika milost, da znamo, da ne lutamo, da osjećamo da nešto ne valja ko što svi skoro osjećaju, a da ne znamo koji je izlaz. Ovo je izlaz. Dakle, prema tome ja također želim da znate kakvu vrstu odnosa vi trebate imati jedne spram drugih. Ja vam želim dati riječ savjeta koju trebate ozbiljno razmotriti. Ja ovo ozbiljno razmotrim i onda pročitam puno puta, pa mi se otkrije što on želi. To ne ide na prvu. Tako da onda možete donijeti slobodnu odluku, ali on te ne prisiljava. Hvala ti Isuse. I sad kreće ta objava koja govori, to objava 4.3.8.7 osobne riječi, kreće ta objava u kojoj on govori o međuodnosu, o ljubavi. Međutim, to nije ono što bi ja danas htio izdvojiti. Ja bi danas htio izdvojiti nešto što nas se direktno tiče i što ja gradim cijelo vrijeme da bi shvatili gdje je problem. Jer ako ja samo izbacim informaciju kak je popuštanje tjelesnoj požudi štetno, to će vam naštetiti, jer vi ne znate zašto, to će vas zbuniti. Vi ne znate koji je razlog zašto sam ja to rekao, ne možete to smjestiti u vašu sferu, tijelo vas vuče na drugu stranu, nemate opravdanje u svom iskustvu zašto bi to trebalo napraviti, a ovo vas cijelo vrijeme kljuca jer ne možete izbjeći moj autoritet u ovome. Znači ja moram objasniti zašto je to štetno, da vi imate koristi od toga da možete donijeti slobodno. Je li tako ili nije tako? Hvala ti Isuse. Ajmo se mi pomoliti prije nego što mi odemo predaleko, može? Hvala tebi, Oče, na čistu istinu, na tome što nam govoriš osobno, direktno, jasno, u svezi najvažnijih stvari za naš zemaljski život, tako da ga živimo svrhovito, ne bescijeno, i postignemo cilj. Jer nama su na raspolaganju sva sredstva, po tvojoj milosti, da mi možemo postići naš zemaljski zadatak, a to je savršenstvo u ljubavi, i kroz tu ljubav sjedinjenje s tobom, koji jesi ljubav. I hvala ti, Oče, na tome, na svoj milosti koju nam daješ, a posebice na ovom izljevu tvoje ljubavi u obliku svjetla čiste istine. Ja se molim za pomazanje za večeras, da svaka riječ bude zgodna u jasnoći, da gađa točno u problem, da svi shvate o čemu se radi, da bude zgodna u duhu ljubavi, da ih to probije u najintimniji dio njihove duše. I naravno da bude zgodna u sili duha, da sruši sve utvrde, svaku oholost, svako mudrovanje, da svaka misao, kako je tvoja volja, bude dovedena do pokornosti Kristu, tako da mi imamo Kristovu misao. I hvala ti, Oče, na tome. Amen. Već sam rekao ranije, sad ću opet ponoviti. Ovdje se nudi nadmoćan način razmišljanja, koji je drugačiji od onog načina razmišljanja kako obično većina ljudi razmišlja. Mi razmišljamo od konačnog cilja i imamo tu priliku zato što nam je on to objavio. Ne moramo mučnim putem kroz posljedice probijati sebe uz muku i patnju do uzroka ne bili eventualno, a to znači skoro nikad, našli koji je cilj. Mi imamo jasnu sliku i prihvaćamo tu sliku kao Očevu viziju, kao njegov plan za nas, kao veličanstvenu sudbinu, i onda ogledavamo sebe u toj slici i mijenjamo se i tako usklađujemo s time. I na taj način najbrže napredujemo. Dakle, ja želim izložiti u ovoj drugoj seriji predavanja na temu bračnog zajedništva, koja serija se bavi sa seksualnim instinktom, njegovom svrhom i njegovom zloupotrebom. Ja želim izložiti da je to velika prijetnja za njegovu viziju, za njegov naum za nas i time za našu životnu svrhu. Stoga mi moramo biti svjesni te opasnosti i poduzeti mjere protiv toga, a to ne možemo ako nam nije jasna struktura ili naše ustrojstvo, to jest ako nam nije jasno na koji način se taj cilj postiže, a kao što smo rekli, on se postiže u nama. Radi se o tome da smo mi duša u kojoj je božanski duh, koja je u tijelu, i da se mi nalazimo na sredine i da je jedno i drugo čisti božanski upliv od strane božanskog duha iznutra i tijelo ili sotonski elementi kroz tijelo, oni se bore za dušu. Mi se nalazimo u sredine i jako je važno da mi shvatimo koji impuls dolazi s jedne strane, koji s druge, gdje nas popuštanje jednom impulsu vodi, a gdje popuštanje drugome. To je izuzetno bitno. I onda smo izložili, objasnili i zaključili da je popuštanje tjelesnoj požude štetno za rast duše. I premda ta informacija zvuči drastično, ona je svejedno istinita.
I ako vi provedete dovoljno vremena promišljajući o tome, studirajući pismo koje o tome govori, dodatne upute, i vama će to biti jasno. A još ako budete obratili pažnju na to, vi ćete znati sa izvjesnošću, i onda više Satana nema vlasti nad vama, imate snagu dostupnu da nadvladate tu prepreku jednom kad hoćete. Uvijek je naša volja problem. Dakle, objava 4.3.8.7, ja ću samo iznijeti one dijelove koji se tiču djelovanja duha u nama, što je duša, ne bi li mi postigli cilj, to jest on kroz nas cilj za nas i putem nas mogao blagosloviti druge ljude, što je njegov naum za nas i ono što nas vodi do cilja, što je služenje u ljubavi. Pazi ovo, kaže, ljudi koji su sjedinjene zajedno kroz istinsku, čistu ljubav, otvaraju vrata njihovih srdaca, pazi, duhu. Znači, naglasak je duh, tijelo. Ja upirem u to da vi shvatite gdje je doista problem. On je u vama, to jest u nama, mi smo problem. U nama je rat. Mi smo duša, puna slabosti, puna ostataka tog pada kroz, znači, instinkte koji su satonski. Božanski duh nas iznutra želi privući k sebi, ne može na silu jer je ljubav slobodna, spojiti sa sobom, a tijelo nas vuče dolje baš zbog tih i dalje satonskih koji su naklonjeni tijelu instinkata, i mi to moramo znati. Razvoj nije moguć dok popuštamo tjelesnoj požudi, jer to je grijeh, grijeh rađa smrću. Ja sam baš danas, evo kad je već tu, to vam je Efežanima drugo poglavlje, znači prva tri stiha, dok sam danas slušao, kad sam molio sutezima Efežane, kaže ovako, ovo je izuzetno bitno, znači mi citiramo Kološane 1.13.14, gdje govori o tome da Bog nikoga ne napastuje, nego svakoga napastuje njegova vlastita požuda, koja ga mami, ako zatrudni, rađa grijehom, a grijeh izvrši, rađa smrću. Vi morate stati razmisliti o tom slijedu događaja. Smrt je ozbiljna riječ. Radi se o duhovnoj smrti. Mi završavamo ovu seriju danas od četiri predavanja o seksualnom instinktu sa paklovima. Jer pismo je jasno. Preljubnici, bludnici, mekoputnici i bilo koji drugi oblik rasipanja životne energije, najkvalitetnije, zatvara vrata u kraljevstvo svjetlosti. Neće ti ih on zatvoriti, ona su otvorena. Ja hoću da vi to shvatite, koliko je to ozbiljno. Pazi ova izjava. Efežanima 2. 1 do 3, pazi. Vi ste bili mrtvi. Mrtvi. Zbog svojih prijestupa i grijeha, naglasak, grijeh mrtav. U kojima ste nekoć, govori vjernicima, živjeli na način ovog svijeta, po knezu koji vlada u zraku, po duhu koji sad djeluje u nepokornim sinovima. Nepokornima kome? Pa ocu. Kako smo mi njemu nepokorni? Pa ne poštujemo njegovu volju. Gdje je njegova volja? U riječi. Što je riječ? Uputa. Ako si neposlušan uputi, u tebi djeluje krivi duh. Krivi duh te vodi u krivu stranu. Pazi ovo. Piše. U kojima ste neko živjeli na način ovog svijeta, po knezu koji vlada u zraku, po duhu koji sad djeluje u nepokornim sinovima. Pazi. U takvim prijestupima i grijesima. On će sad to objasniti. I mi smo svi nekad živjeli, pazi ovo, po željama svojeg tijela. Ma čega, je li on sad upravo spomenuo da su prijestupi i grijesi razlog za duhovnu smrt i da se oni vezu na želje našeg tijela? Ja ovo želim da vi shvatite, da znate točno o čem se radi, a vi onda donesete odluku. Jer ja ću danas to naglasiti, vi me sjetite ako ja ne naglasim. Nećete vi završiti u paklo ako vi popuštate tjelesnoj požude i svjesno se borite protiv toga. Vi samo nećete napredovati. Ali ako vas to svlada, onda ćete završiti upaklo. Jer će vam razoriti dušu. Znači, treba razlučiti to. A mi dajemo najbolju opciju i najgoru da bi shvatili bit problema. A mi smo negdje između. I ja preporučam da težimo k savršenstvu. A ne da jedva onako izvan, malo onako uhvatimo zraka pa da tonemo cijelo vrijeme. Mi smo na zemlji zbog svetog razloga da oslobodimo sebe od svakog ograničenja, od materijalne forme, uđemo u čisto duhovno stanje, nazad u očevu kuću, što je moguće jedino sa ove pozicije, to jest na ovoj zemlji. Jedino na ovoj zemlji je moguć najviši stupanj. Sve druge planete koje su škole za djecu Božju također pripremne, jer u kući mog oca ima mnogo stanova, mnogo stanova, Ivan 14.2, pripremaju, nemaju takve uvjete da možeš postići najviše moguće samo u katastrofalnim uvjetima kakvi su ovdje. Stoga, ima takvu priliku, ima takvu jasnoću, a živjeti nonšalantno, pa to je bolje nego
mislim, bolje ti je da ne znaš nego propusti. Biće ti veće grizoduše. Pazi što kaže. Znači, u takvim prijestupima i grijesima i mi smo svi nekad živjeli, ja ne znam za vas, ja jesam, svi živjeli po željama svojeg tijela, čineći prohtjeve tijela i sljedeći tjelesne porive. I bili smo po naravi djeca srdžbe kao i ostali. Jel ovo on govori o prohtjevima tijela? Jel on ovo govori o sljedeći tjelesne ove porive? Jel on ovo govori o željama tijela? Jel on ovo govori da su to prijestupi i grijesi? I da to znači da smo bili u grijehu i time mrtvi zbog toga? Ono što te nekad usmrtilo, usmrtit će te opet. Ovo mi moramo znati. Ovo nama nije u magle, zato čista istina. Drugdje ćeš uputu, ne znaš uopće zašto, di je lijevo, di je desno, što je gore, što je dolje. Pošto, zašto? Ovdje ti je sve jasno, ali ti je odgovornost veća. Jer sluga koji zna jasno volju gospodara, bit će više tuče, neće li, sasvim izvjesno. To znači veće su posljedice, teže posljedice. Luka 12, 47, 48. Znači, mi ovo moramo znati. S tim na pameti mi idemo, ovdje govori o bračnom odnosu, ali zato sam izdvojio dijelove koji govori o tijelu, duhu i suradnji za kraljevstvo Božje. Pozvani smo svi, ne samo bračni drugovi, nije li tako? To smo govorili. Pazi. Znači, koji su sjedinjeni kroz čistu ljubav, otvaraju vrata njihovih srdaca duhu. Naglasak na duhu. Čista ljubav otvara vrata za duh. Nečista ljubav, objašnjavali smo koja je nečista ljubav, zatvara vrata. Koji je dio mene? To je ta božanska iskra, čisto božansko u duši, takozvani sveti duh. Taj duh je cijelo vrijeme u duši, samo u vjerniku ne može djelovati u svetosti, jer mi se on svojevoljno protivi s grijehom i zato mu daje samo život i zove se životni dah. Ali kad se grijeh dokine primanjem Krista i njegove žrtve, onda isti taj duh koji je dah i život počne djelovati u još nečistoj duši, privodići je k svetosti i zato se zove duh sveti ili duh koji posvećuje. I mi moramo surađivati s njime, zato je posvećenje akcija na našoj strani. Razumijete? Efežanima 2.8 kaže da smo mi spašeni po vjeri, da ne po djelima, da se netko ne bi hvastao da je to Božji dar. Ja gledam čudom velikim ljude koji razumiju to da je vjera dar. Ne, spasenje je dar. Ne vjera, nego spasenje, o tome govori. Spašeni ste po vjeri, ne po djelima, da se netko ne bi hvastao. To je dar. Spasenje, čista milost. Nici znao da si osuđen, nici znao da si mrtav, on te vidi u tom stanju, sišao, uzeo tvoje grijehe, okajao ih, uručio ti ih kao dar milosti, objavio radosnu vijest, ti to primaš u vjeri i onda si spašen, a ne znaš ni od čega si spašen, ni od čega se još moraš pročistiti. I kreće drugi dio, zove se posvećenje, Hebrejima 12.14, bez kojega nitko neće vidi gospoda, ja ga želim vidjeti. Zato kaže u drugim Korinčanima 7.1, očistite se od sve ljage duše tijela, gori vjernicima. Mi se moramo očistiti po snazi duha koja je čista milost, koji nas neće siliti da odustanemo od onog što tako s ljubavlju držimo, jer ljubav je slobodna, to rješava sav problem. Kad shvatite da nas ne može prisiliti kako neki misle čistom milošću bez naše suradnje, jer ljubav je slobodna. Znači djelovanje duha, pazi. Oni sebe oblikuju, ko? Pa upravo spominje, bračne drugove važi za sve drugove u zajednici, suradnike za sve drugove, oblikuju primajuće posude za moj duh i mogu biti neprestano podučavani. Obratite pažnju, kad govori o djelovanju Duha Svetoga u Ivanu 14, 15 i 16, prvo što govori, najvažnije, jest prosvjetljenje, poduka, uvođenje u svu istinu, jasnoća u svezi božanskog nauma. Bez toga lutaš. Džabe ti je sila. Sila je kao pijani luđak za volanom Porsche od 300 konja. Ništa od sile nema. Zato čista istina. Pazi dalje. Oni sebe oblikuju primajuće posude za moj duh i mogu biti neprestano podučavane iznutra. I time ste vi određeni putova stazom uspona zajedno. Pazi, govori o bračnim drugovima. A nisu li kršćani određeni putova stazom uspona zajedno? Sasvim izvjesno. Ali moraju biti na svjetlo. A duh je svjetlo. Duh je svjetlo. Duh je istina. Bog je duh, Bog je svjetlo, u njemu nema tame, 1 Ivanova 1.5, Bog je u nama, bez svjetlosti si u tame, nećeš naći pravi put, zalutat ćeš. Nisu li kršćani, ako hodate na svjetlosti kao što on na svjetlosti, imate zajedništvo jedni s drugima i krv Isusa Krista vas čisti od svakog grijeha, imate zajedništvo, on želi zajedništvo. Znači,
I time ste vi određeni putovat stazom uspona zajedno, budući ćete življenjem u emocionalnom skladu vi biti vrlo prijemčivi za snagu duha iz početka. Ovo govori o bračnim drugovima, ali znamo sve što se tiče zajednice. Ako mi nismo u istoj ljubavi, nemamo istu mudrost na što smo pozvani po Filipanima 2.2 i dijelima 4.32 da budemo jedno tijelo, jedna duša, budemo, imamo istu ljubav, isto razmišljanje. Vi znate kakva je situacija u zajednicama, ne sklad, ovaj ovome zamjera, ne mreš ništa zajedno raditi, nema sklada, ne gaje ljubav, nema iste svjetlosti, ovaj misli da treba ići ovamo, ovaj misli da treba ići ovamo. To je moguće samo ako imamo istog duha i zato kaže u dijelima 4.31 nakon molitve, svi se ispuniše duhom svijetim, sve se potreslo, počeli su navješćivati riječ Božju smjelo i mnoštvo je mnoštvo, to znači zajednica, bilo jedno srce, jedna duša, to je zajedništvo. Tamo sigurno ima i bračni drugo, ali mnoštvo, tamo idemo. Ovo važi za sve nas, to smo već i rekli. Pazi, i time ste vi određeni putova stazom uspona zajedno, budući ćete življenjem u emocionalnom skladu vi biti vrlo prijemčivi za snagu duha. Djelovanje duha, snaga duha. Nema bez snage duha ništa. Zato je Isus rekao da moramo čekati da nas ispuni sa svom snagom. Pa onda budemo svjedocima, djela 1, 4, 5 i 8. Za snagu duha, za moje zračenje, za moju riječ koja će vam onda biti saopćena direktno iznutra. Pazi sad ovo, preskačem. Vaš kurs života je vrlo kratak i prema tome svaki dan treba biti iskorišten od strane vas da radite zajedno u moje ime i moga kraljevstva. Pazi, ali zajednička aktivnost, znači mi ovdje kao zajednica radimo na zajedničkoj aktivnosti, imamo tri objave na tu temu, duhovna zajednica, pojačano djelovanje i duhovna zajednica, zajednički rad, jel tako? Prema tome on nas poziva na zajedništvo, da imamo pojačano djelovanje. Hvala ti Isuse. Ali zajednička aktivnost također potrebuje potpuno uvjerenje što se tiče duhovnih pitanja, što se tiče prosuđivanja, shvaćanja i procjenjivanja onog što vam je predstavljeno kao istina kroz duh. Sad smo bili svjedoci toga koliko se može različito shvaćanje pojaviti u svezi jednostavne iste stvari i koliko li je bitno da imamo duhovno shvaćanje i koliko štetu može napraviti prirodno shvaćanje. To je različito. Nema suradnje između prirodnog i duhovnog, jer ovaj čorav, on je slijep. Prirodni čovjek je čorav. Ne vidi. A ne može biti aktivan dok živi u tijelu, da ga tijelo gnječi, dok popušta požudama, dok mu je duh mrtav. Nema suradnje. Razumijete ovo? Nije sve jedno. To se mene ne tiče. Tičete se i tekako. Bio ti u braku ili ne bio u braku, i bračni drugovi i nebračni drugovi imaju isti cilj, istu misiju. Savršenstvo u ljubavi, kroz umiranje za sebe što se tiče krivog usmjerenja volje, raspinjanje tijela što se tiče požuda i odastanje od svijeta što se tiče mamljenja Satone. I takvi su u istinskoj kršćanskoj zajednici, gledaju za Kristom, idu za Kristom, nose svoj križ po njegovom primjeru i vode druge nazad u očevu kuću, traže i nalaze izgubljene ovce. Međutim, ispravno razmišljanje uvijek zahtjeva djelovanje duha, znači djelovanje duha, a djelovanje duha trne, guši se kad tijelo uzima prevlast. Ja želim da vi to shvatite. To je izuzetno bitno. Zato ja držim ova predavanja na ovu temu i upirem toliko. I dostupno razum, i dostupno iskustvo. A moj duh može jedino djelovati u prisutnosti ljubave. Sad opet preskačem. Onda govori o tome kako djeluju ljubave, što je djelovanje božanskog duha, koji je ljubav kroz njih. Pazi, koji je nemoguć ako si u sebičnu ljubav, o kojoj smo govorili, da je požuda tijela. Ona ne daje. Ona ne služi, nego uzima i koristi. Onda ćete doživjeti najveće čudo na zemlji, vi ćete oba dvoje čuti zvuk riječi u isto vrijeme. Onda neće biti više razdvajanja za vas, onda će moj duh neprestano djelovati u vama, onda će svaka dvojba dokončati, ovo važi i za nas. I istina moje riječi će sijati tako blistavo za vas, da ćete biti potpuno ispunjeni od strane nje. Čega? Istine. Kako? Kroz duh. Meni duh objavljuje da nema vječnog prokletstva, ja ne moram čitati. Uvešću vas u svoju istinu po duhu, jer ti je slovo mrtvo, ne razumiješ ga. Da imaš imalo duha, on bi vrištao iznutra da je to nespojivo sa očevim savršenstvom i dao bi ti jasnu strukturu koji meni, kako je to nemoguće. Ja ne mogu surađivati s ljudima koji tako razmišljaju. Mi idemo različitim putevima kad govorim ocu. Ovi propovjedaju strašnog suca, ja propovjedam milosrdnog oca koji ide za izgubljenom ovcom i ne dođe samo do vrata pakla i pogne glavu, okrene se i prizna Satoninu pobjedu, nego ide po njega u pakao i izvlači ga van i jedna se ovca neće izgubiti. Matej 18, 12 do 14. Jer ovo razumijete.
iznutra. Ovo ljudi koji su u tijelu ne mreju razumjeti. Zašto? Nije duh mrtav. Iznutra je istina. Duh mora biti budan. On se budi kad slomiješ sebe što se tiče volje, kad oboriš oholost i svako mudrovanje, kad rasneš tijelo, ubiješ ga što se tiče požuda, strasti, bludnosti, nečistoća, Kološanima 3.5 i odustaneš od svijeta jer je vlasništvo Sotone i služi samo za duhovnu svrhu i ideš za Isusom Kristom zaboravljajući sve, e onda ti se duh probudi. Onda. Kršćanstvo idete za mnom, drugo ništa nije kršćanstvo. Jer kršćanstvo znači slijediti Krista koji je ukazao jedini put. Ono nije za dnevni boravak i papuče i nadam se da mene neće prozvat, ono je žrtva. Žrtva na svim razinama postojanja. Stoga, sad ću vam ja ponovo pročitati ovo. No, izuzetno bitno, znači, ove dijelove koji govore o tome na kraju petog poglavlja, da mi ovo vidimo, znači, sad sam vam citirao Jakovljev 1.13.14. Nego svakoga napastve njegova požuda, koja ga privlači i mami, požuda zatim, zatrudnjevši, rađa grijehom, a grijeh izvršen rađa smrću. Što je smrt? Neaktivnost. Ne da mi se. Ne mogu. Ne vidim. Ne razumijem. To vam je smrt. To vam je znak ili zraka smrti. Tame. Nema smrti, smrti. Biće kad duhovno umre i umre, ono živi i tekako svjesno svog stanja i jako pati i to je pakleno stanje koje je ljekovito za takvu dušu jer je budi na aktivnost i potiče promjenu koja kad je potaknuta i kad se biće aktivira i čini ono što nije činilo na zemlji, dovodi do poboljšanja stanja i time ga još više stimulira dok se konačno ne promijeni i izađe iz tog stanja što je svrha pakla. I to je jedino spojivo sa očevom ljubavlju i mudrošću. Inače bi pakao kao mjesto bio cilj. Zamisli taj cilj za bezgranično savršenu ljubav. Rimljanim 8. Da one koji žive po tijelu teže za onim što je tjelesno, a koji po duhu za onim što je duhovno. Težnja je tijela smrt. Čitajte, evo sad sam vam Efežanima 2.1-3. Obratite pažnju o čem doista govori. Nemojte to samo preletiti. O čem doista govori? Jer težnja je tijela protivna Bogu. Dobre, koja je težnja? Je li požuda tijela težnja tijela? Mora biti, znači ne bi bila požuda tijela. Oni pa koji su tijelo, ne mogu se Bogu svidjeti. Jer ako po tijelu živite, umrijet vam je. Opet koristi riječ smrt. Što to znači? To znači utrnuće duhovnog života. Gubitak snage za ostvariti promjenu zbog koje živiš na zemlji. Jer si došao iskvaren, oslabljen, protivan Bogu. I nemaš se snage za promjene. Nije li to tragično? Umjesto da skupljaš s njime, ti rasipaš tu snagu. Koji živi po uputama skuplja snagu. Koji ne živi, rasipa snagu. Galačanima 5. 16, 17 do 19. Jer smo ovo čitali, ja hoću ovo naglasiti. Hoću reći, po duhu živite, pa nećete ugađati požude tijela. To znači, što više duha imaš, što više usvajaš božanske snage, životom po riječi, u kojoj duh je život, Ivan 6.63, to je tvoj duh jači i lakše se odupre požude tijela, što je konačni cilj preporoda, da svladaš i upokoriš tijelo. Doista to se jedno drugomu protivi da ne činite što hoćete, a očita su djela tijela bludnost, nečistoća, razdratnost. 24. stih, koji su Kristovi su raspele svoje tijelo sa požudama i strastima. Znači oni koji nisu raspele i Kološanima 3 umrtvite svoje tjelesne udove, zemaljske, bludnost, nečistoću, strasti, zlu požudu i poklepu, to idolo poklonstvo. E sad, znači imamo Carmen ovdje, ona je jedna od naših najaktivnijih radnica i jedna od, koliko ja znam, najpredanijih, bar u ekipice, sa napretkom koji očit svima. Pa ću jednu rečenicu pročitati i onda ću reći točno zašto sam je pročitao, pa ćemo uključiti Carmen. Dakle, ovako kaže, to je iz objave 4979 strana 21, dio objave, znači ne učini preljuba. Pazi što kaže, svatko čija duša iskreno nastoji uzdići se, također zna, ne misli, da on ne bi trebao uživati život sasvim neobuzdano. To znači bez samokontrole. Deveti plod duha na kojega se nadovezuje ovo Galačanima 5.24, koji su Kristovi, jer, to se odnosi na upravo rečeno iz 23. Jer koji su Kristovi su raspeli tijelo s požudama i strastima, a jer se odnosi na 23. zadnji dio, uzdržljivost ili umjerenost u svim stvarima.
da ne smije uživati život sasvim neobuzdano, budući će osjetiti. Ja sam uvjeren, ja znam iz svog iskustva, pa sam uvjeren da će svatko osjetiti ako obrati pažnju. Ako se nastoji uzdići, ovi koji se nastoje, ne nastoji uzdići, njima je sve ravno. Ali oni su već u vlasti Sotone, jer promašaju zemaljski život, žive za tijela i ne nastoje duhovno napredovati. Ti su dakle zavedeni, on ih je već popapao. Razumijete? Ovdje priča oni koji se nastoje uzdići. Osjeti da je njegova duša povučena nadolje i da će morati uložiti nevjerojatan napor kako bi sebe na novo podigla. Evo, Carmen je sama rekla, znači, bez da smo mi pričali o ovome, ja sam zapamtio, zato sam je zva, iz svog dosadašnjeg iskustva, znači prije nego smo se mistreli i prije nego si ti čula ovaj nauk, ti si rekla, tu ti prepuštam riječ, kako si primijetila kad bi ušla u vezu, ili možemo reći u zadnjoj veze, što? Pa, već sam zadnjih par godina, mislim, duže onako sam duhovno stremila, to mi je bilo nekako od puberteta nastojanje, ali i onda sam ušla u neke različite vidove duhovnosti, pa me tu malo pubertet odnije, ali u svakom slučaju, recimo, s nekih 20, da sam ono počela biti odlučnija u tom smislu i ono, krenila sam direkt i onda bi recimo bila, nisam često stupala u odnose uopće, onako većinom voljela sam biti u samoći, u meditaciji i tako to. I, i onda bi mi se dogodilo tipa, evo, jedan put godišnje, pa eto, to su bile dvije veze recimo, da bi nakon godinu dana ono, pauze uopće od kontakata, se nekako dogodilo da bi završilo u nekakvoj vezi, onako činilo mi se ili da sam se zaljubila ili nešto. I onda bi to tako trajalo, recimo, mjesec dana i ja bi u roku mjesec dana shvatila da zbog upuštanja u seksualni čin bi meni onako poprilično se brzo energija potrošila, to bi se onako, sve bi se rasulo, tako je meni. I ja bi shvatila već nakon tri odnosa da nemam uopće nikakve više duhovne ideje, da recimo da to sve se gasi lagano. Počela bi u biti osjećat efekte smrti i na tijelu i u duhu. I onda bi brzo pobjegla iz... Počela bi te hvatat panika. Velika panika, ogromna panika i dugo bi mi trebalo da dođem sebi, bar jedno tri mjeseca i to sam morala raditi neke tehnike, nešto bi radila ili jogu ili nekakvo disanje i to, ali ja sam shvatila ništa, to nije trajno i da je to sve onako neodrživo, nego sam shvatila da moram tome stat na rep, ono. Baš, ali sam onda odlučila da se jednostavno neću upuštat u odnos, jer mi je puno draže osjećati iole života nekakvog. Ali sam znala često pitati svoje prijateljice, njima to tako? Ne, nije, niko se tu ne iscrpljuje, a onda bi shvatila da je zapravo nije tako, jer nemaju uopće taj period abstinencije, recimo, i onda ne mogu ni biti svjesni da samo stružu po smrti u biti, nego ti čak u jednom trenutku imaš osjećaj da ti seksualni odnos daje nekakvu vrstu energije, ali to je ona energija od dole u biti, isto kao i hrana i sve to, u biti od dole dobivamo energiju. Tako da, ja sam odlučila stati sad i ne moram priznat plodovi duha, hvala ti Isuse. Dobro, znači, a sa čistom istinom. Znači, dvije stvari mi se ovdje će ne biti naglasiti. Ti si sama kao duhovni stremitelj, a mi vidimo da jesi, evo koliko te ja znam, ti si intenzivno u predanju, služenju, u nastojanju, to se ne može tek tako simulirati, znači vidi se da to mora biti da je bilo i ranije. Ti si unutar tog nastojanja osjećala svoj rast. Onda bi povučena, što naravno nije teško shvatiti, ljubav nas svih vuče, o tome smo govorili, ušla u neku vezu nadajući se da je to to. Tako. I na tvoje razine svijesti ili zrelosti to je vuklo sa sobom seksualne odnose kao nešto normalno. Da. Ti nisi u tome vidjela ništa loše. Relativno. Relativno. Ali se primijetila po putu da bi tvoja duševna energija ili ona elan onaj kojeg si imala slabi ili postepeno ili brže. Da. Znači ti se to vidno osjetila. Da, vidno. I to se onda počelo osjećati kao gubitak čega? Svjetlosti, svjetlost. Voljnosti, jasnoće ili kako? Da. Znači kompletni mrak. Evo recimo da sam znači u toj jednoj vezi
počela prvi put doživljavati seksualni odnos kao nešto totalno loše. Dobre. Znači, meni je već to tada bilo loše, pa onda recimo prošla godina dana, gdje sam ja onako, no, bila super, sve u redu, i onda nekako zaboraviš, kao, aj, nemoguće da je to sad bilo tako strašno. Znaš, a onda shvatiš da je bilo strašno. A recimo, kako bi to duhovni napredak bio veći u tih još godinu dana, dobre, sa svjesnom abstinencijom, onda mi se činilo da je još gori taj mrak koji bi osjetila posli. Znači, ono, intenzivniji. I onda ti se još zanefalit druga osoba, prvo se ti osjećaš iskorišteno ne od druge osobe, nego od protivnika. M, druga osoba je onako povrijeđena, M, šta je ono bilo, one iskrice, ono, nestaju, odbojni ste jedno drugome, meni bi druga osoba bila ono užas, ono, ne bi uopće mogla biti u istoj prostoriji više, znači to je ono dotle išlo, a nisam to tila. Jer onako, i uvijek sam htjela da to bude, da budemo orijentirani zajedno u duhovno stremljenje, ali nije bilo u biti. Dobro, ajmo mi ovako, jer ja poznajem taj osjećaj, ja ću to ovako izraziti. Znači, ti u najboljoj, prema svojoj zrelosti i razumijevanju namjere, ideš k cilju kojega u stvari jasno ne vidiš i odjedan put se nađeš u živom blatu i svjesnost je opet sam prevarena. Jel sam ja to dobro definio? Da, da. Jer ja poznajem to iskustvo. Da, točno to. Hvala ti, Isuse. Dobro? A sad, recimo, od kad si donijela odluku vezano za seksualne kontakte, to jest abstinenciju i duhovno stremljenje, napredak je kakav? Ma, izvanredan. Izvanredan, stvarno. Mislim... Znači, često meni se čini bitno to reći, jer svaki vjernik ima svoju ideju o napretku. Znači, ti si krštena u duhu, govoriš i pjevaš u jezicima, u nadahnuću, imaš pomazanje, polažeš ruke, primaš objave, jer to je ono bitno djelo. Jesi ti ranije primala objave dok si bila tako? Nisam. Nise. Predala si život u potpunosti Isusu i imaš jasnoću u srcu da će on pokriti sve tvoje potrebe dok mu služiš u vinograd. To je jako bitno. Amen. Jel' tako? Da. Jer tebi jasno da je to djelovanje duha, da ti to ne možeš naučiti, da to može doći samo kao svjedočanstvo iznutra ako je duh budan. Da. Jer to je rijetko. Znači, ovo ne naprave mnogi ljudi. Oni računaju što ako, dok god ti računaš, duh nije budan. Jer čim je on budan, znaš da nema problema. To dolazi ovako, nema problema, ti znaš, ne vidiš kako nema, ali znaš. A čim ja čujem ka što, ako, a čuj možda, pa mora mene pitat, to se ne pita. Ona je došla i rekla, to je tako. To je može samo po duhu. Dobro, znači ti, evo, tu ima jedan taj, nismo ga do sad čitali, meni se čini zanimljiv taj jedan dio. Jel bi ti mogla reći da ovo je istinita? Tko se ovo iz zemlje mjeseca od Lorbe dan 20 po strani, tko se ne može prisjetiti kako je kroz dugu abstinenciju od seksualnog odnosa on bio zahvaćenost od strane trajnog blagostanja? Jel bi ti mogla reći da to da? Da. Hvala ti, Isuse. Eto, ja moram reći da dvije naše najnaprednije trenutno radnice i sa najvećim elanom i učinkom, obe su u dužoj abstinenciji. Meni je to znakovito. Hvala ti, Isuse. Hvala ti, Isuse. Toliko što se tiče mene, ako ti imaš još nešto dodat, ti slobodno dodaj, to je sad ta prilika, ako ne, onda ja idem dalje udarno, a ti možeš. Nema ništa zavljati. Eto, hvala ti, Carmen. Od srca. Dakle, iz ovog smo svjedočenja vidjeli da čovjek može doći do svjesnosti da njegov duhovni napredak, ako njemu teži, štetuje kad stupi na nedozvoljeno tlo. Ali meni je posebno, zašto ovo svjedočanstvo bitno? Meni je bitno. Jer ona je svjesna da je prevarena. E, i vi bi bile da ste osviještene. Znači, to je stvarno iskustvo. Znači, kad ti shvatiš da si prevaren, a shvatiš ako si istinski tražitelj, onda drugi put više paziš, to hoću reći. Jer ovo je jasno. E, to mi je bila namjera pokazati. Znači, ta svjesnost je, vidimo se, ta svjesnost je dostupna. E sad, ja bi još nešto ovdje pročitao, samo da dođem tu do toga. Evo ga, znači, već smo više puta čitali, ali sad kako imamo svjedočanstvo,
ja sam tu, ne bih htio propustiti nešto što vam danas mislim reći jer mi se ovo čini bitno. Dakle, kaže porod bludničenja, mi smo naučili da to rasipanje životne energije kroz udovoljavanje tjelesnoj požude bez volje za začećem ploda. I onda kaže, ovo je nešto, Isus govori, 40. strana kroz Lorbera za vrijeme njegovog života na zemlji. Ovo je nešto što od najveće važnosti, ovo smo već itali, ali ponavljam, mi je bitno sad nakon ovog svjedočanstva. Ovo je nešto što od najveće važnosti u životu, jer ako bi bijela ljudska bića, govori o bijelcima, u prisutnosti nekih crnaca, izbjegavala porok bludničenja i jedino imali seksualni odnos kako bi probudili plod u tijelu čedne žene, ja vam govorim, Isus govori, ne bi bio nijedan među vama koji bar ne bi bio vidioc. A mislim, nama trebaju vidioci. U ranije vrijeme su se zvali vidioci, ovo što su danas proroci, jer bi vidjeli unaprijed. Danas nema toliko vidioca, dobijaju po duhu proročanstvo. Mislim, imali, ranije su se zvali vidioci, danas se zovu proroci. Prema tome, ovo je izuzetno bitno. Znači, kad ja razmišljam o ovome, ja važem. Ja želim da ovo raste. Ja želim da je sila veća. Ja želim da su isciljenja na višoj razini što se tiče kategorije i u većem broju. Ja želim da je duh aktivan. Ja želim da je riječ izgovorena sa silom. Ja želim da se Isus objavlja. Ja želim da se vi krstite u duhu. Ja želim da je nadmoć nad silama tame. To ne ide ako se rob tijela. Da vam razumijete? Ja u to gledam. Međutim, vaš običaj da čovjeka također žena potroše, mi bi mogli reći rasipaju, to ono što kaže Isus, tko je sa mnom on skuplja, ako nije on rasipa, ili sa mnom skupljaš ili bez mene rasipa, što je Luka 11.23. Vaš je običaj da čovjeka također žena potroše svoje najkvalitetnije sile, često kroz dnevno rasipanje najplemenitih i duši najbližih životnih sokova. Pazi, prema tome oni više nemaju rezerve koje bi mogle biti pohranjene da bi osigurale da se jedno, pazi, uvijek više svjetla. Ne stalno isto, ne onako s vremena na vrijeme da se zapali lampica, nego uvijek više svjetla. Mi moramo biti u sve većoj jasnoći, sve silniji. Uvijek više snažno svjetlo konačno izgradi u duši. E sad, i sad je to treći odlomak kojega bi ja naglašavam i mi se čini bitan. Jer ja gledam ljude. Oni su meni uglavnom ovakvi. On jednostavnu istinu ne razumije. Nije istina u slovu. Možeš ti čitao, zna Bibliju na pamet, tu te ništa ne koristi. Drugim Korinčanima 3:6 slovo ubija duho življa. Svaćanje dolazi iznutra, to je djelovanje duha. Duh ne može djelovati kad je mrtav zbog tjelesnih svjetovnih elemenata koji gase to. Ovo ponašanje uzrokuje da oni postaju sve više pospana i ljena. Skoro svi su pospani i ljeni. Ne neki, skoro svi. Pospana i ljena. Polipima slična. Što to znači? Samo gledaju što će staviti na stol, pojesti i onda odmarati. Polipima slična, hedonistička, znači jure za užicima, bića. Oni su jako rijetko sposobni jasno razmišljati. Provjerena. Strašljive su, kukavice, vrlo materialistične, promjenjivog raspoloženja, hirovite, sebične, zavidne, ljubomorne. Provjereno. Ja bih volio da nije tako. Ali zato kraj dolazi. Jer ovo Sodoma i Gomora. Zato kraj dolazi. Ne dolazi kraj u najljepšem dijelu zemaljskog perioda, nego u najcrnjem. Jer ne može više ovo ići dalje, naprijed, ide nazad, gotovo, nema spasa. Oni samo s poteškoćom razumiju bilo kakvu duhovnu stvar, ili pak nikako, jer njihovi umovi uvijek bivaju nošeni do privlačnosti smrdljivog tijela i nesposobni su uzdignuti sebe do i jednog višeg duhovnog stupnja. Ako tu i tamo i postoje neki koji bar tijekom trenutaka kada požudne misli o tijelu ne zaokupljaju njihove umove,
pošalju prolazni pogled prema nebesima, istog se trenutka pojavljuju nove razbudne misle poput crnih oblaka na nebu, prekrivajući uzvišenije tlo na takav način da ga duša jednostavno zaboravi. Te istog trenutka propada nazad u smrdljivu baru tjelesne žudnje. Ja ću vam reći, najbolje je pričati o sebe kako je to u mom slučaju. Ja organiziram za moje tijelo svaku aktivnost da služi duši. I nema pravo glasa. Toliko spavaš, toliko jedeš, toliko nema pravo glasa. Nema pravo glasa. I to je konačni cilj preporoda. Da duša snagom koju prima od božanskog duha kojom je pokorna, po obnovljenom umu, da zna što treba napraviti, upokori svoje tijelo. Jer tijelo nam je neprijatelj. Požuda tijela je zmija, to smo naučili. I tako organiziram dan da je sve usmjereno k cilju, pa mi nije problem. Jer znam koji je viši razlog za to što radi. Prepoznajem smicalice protiv. Znamo koje su mu namjere, drugim Korinčanima 2.11. Namjere su mu da me primami, hipnotizira komiša, proguta i bye-bye tjelesni, duhovni napredak. Po jasnim uputama kad se duhovno shvate, iz postanka treće pogled. Evo kad smo već Karmen izdvojili, ona je došla na njeni godinu dana, tu njezin napredak je strelovit. Strelovit. Ali ja pratim njezinu rutinu i bili smo zajedno par puta u službi, pa pratim rutinu. Može to i bolje, naravno, ali je smjer pravi. I zato je taj napredak. Ja vidim da su njoj stvari jasne. Ja imam ljudi i ovdje u ekipici, ja njima moram napisati roman da oni razumiju jednu rečenicu. Ovdje se stvari razumiju. I s tim čovjekom možeš surađivati i s njim imaš pojačano djelovanje. Zadnji put kad smo molili zajedno, evo dije, ona se iscijelila ovako od gastritisa, medicinski je zavedena. Razumiješ? Kad smo molili dole, stavili smo ruku, na ovo se odmah srušila. Jača je sila. Mene zanima veći učinak. Ja njoj ne moram objašnjavati da je ovo bitnije nego bilo što drugo. Razumijete? Ona je sad dobila neku ponudu super za posao, ne znam jel to smijem reći. Lila, onda neću reći. Uglavnom, mjerilo joj nije bilo to financijski što se otvorila, razumijem, zna koje je mjerilo. Da je neko materialističan, njemu bi to bila norma. A čuj, da, ha, viš ova, nikad se ne zna, teška situacija. To se podrazumijeva, to hoću reći. Mi moramo doći do tog stanja, da je duh budan. Kako će se probuditi kad je zalijepljen? Ko što kaže kroz Lorbera Krist, ko duša, ko ptica koja se zalijepila na lijepak i ona se ne može uzdignuti, zalijepljena je. Hoće, da bi se uzdigla, ovo je samo cidne doljena. Stoga, traži se budnost po ovom pitanju i da vam to ne izgleda ko nametanje, ja vam to dajem u velikoj jasnoći, vi sami promislite, sami provjerite stihove, sve sam vam citirao, imate zapisano u knjižici Brašno zajedništvo, promatrajte, nemojte na brzinu, evo ovo je posljedica promatranja, nije li, ovo što ja govorim je posljedica višegodišnjeg promatranja, ne jednomjesečnog, višegodišnjeg, od 2004. aktivnog. Ovo nije nasumice izgovoreno, ovo vam je ovako, amen. Koliko god da se to učinilo čudnovato, drastično i ko što su Isusu govorili, teška besjeda. Onda smo naučili također da ovaj problem nije samo van braka. Jer ti kad se uđeš u brak, nosiš tijelo sa sobom. Pa kao što recimo proždrljivost, kao jedan od sedam smrtnih za dušu grijeha, kad kažemo smrtnih za dušu, to znači da unazađuju dušu, da je čine neaktivnom, da je usporavaju, da je zamračuju, da dodaju previše tjelesnoga, sotonskoga, protivnoga, jer u hrani su također nečisti duhovi, kao u svemu materijalnom. To je duh pod sudom, pa ako se opteretiš sa duhom pod sudom, duša je zalijepljena, zamračena, unazađena. Pa ako što unosiš tijelo
proždrljivosti da lakše shvatite što se tiče u brak, ili mislite da samo to važi van braka? U braku možeš jest koliko hoćeš pa nećeš biti proždrljiv. Tako isto i požuda tijela, jel se razumijemo? I onda ću vam pročitati nešto što vam do sad nisam pročitao. 36. stranica, griješit protiv čednosti, govori o tome da čovjek može od svoje žene u braku napraviti kuru. Ako se situacija s njihovim seksualnim odnosom razvija u krivom pravcu, pa da pročitamo što kaže. Ali čovjek može isto tako 10. do 13. do 12. odlomak. Ali čovjek može isto tako počiniti bludno sa svom ženom kao i sa kurvom ili još gore. Jer kod kurve više ništa nije, Isus govori učenicima u doba kad je živio aktivno na zemlji i služio. Jer kod kurve više ništa nije preostalo za uništit, jer je sve već i onako bilo uništeno. Ali žena može postati preuzbuđena i time uletjet u strastvenu želju, čime ona onda može postati puno veća kurva nego neudata žena, to smo govorili. Jer ja ih znam osobno, znači osobno ih znam, koji su tražili i našli i orgijali već grupno ili kako god, unutar braka. Znači nije to izuzeto van braka, jel me razumijete? Kogod legne sa slobodnom ženom griješi protiv čednosti, jer je njegov, misli kao bludna, jer je njegov čin jedino služi i mora služiti zadovoljenju čiste požude, ali ne i rađanju ljudskog bića, jer mu zdravi razum mora reći da se žito ne sije po putu. Osim grijeha protiv čednosti, onaj koji legne s kurvom oskvrnjuje svoju i kurvenu ljudsku prirodu, jer on na taj način olako čini veliku štetu svojoj prirode i otvrdnjava slijepu prostitutku, čineći ju još više nepopravljivom, što je opet grijeh protiv ljubavi spram bližnjega. Ali tko god legne sa ženom koja je bila učinjena kurvom, sad govori u kući, čini grijeh na isti način dvostruko ili čak četvorostruko ako je on sam muž, jer na taj način on također počinjava preljub. Iz ovih izjava ja zaključujem da ovo nije neka bezazljena stvar, pogotovo ako obratimo pažnju na to koliko su ozbiljne upute u pismu vezano za bludnike i njihovu sudbinu, ono stranom čime ćemo se danas baviti, ja ću s time zaključiti. Odmah preko u prvom odlomku samo dodatak. Budući takvo sramotno bludničenje proždire sve dobro u njihovoj duši i ubija sve duhovno. E sad, mi ovdje govorimo onima koji su zagrizli, koje je prevladalo. Razumijete? One će završiti u paklu jer su se rasule, jer su duševno potrošile. A oni koji su umjereni, oni samo neće napredovati, a to isto velika šteta, ali razumijete razliku. Pa će ući u svijet duhova, ni gore ni dolje, i onda će tamo morati jako dugo vremena sebe čistiti od toga. Znači, ko što je bilo rečeno, objave o preljubu, pa smo to naglasili, on nije strogi sudac, ne sudi on nas, nego mi sami sebi otežavamo, rasipajući životnu energiju koja nam treba za napredak. Ili ovo razumijete? Znači, ja bih htio danas naglasiti, kad ja dajem drastične primjere, vi shvatite, to su oni koji su se predali tome. Oni će završiti u paklu. A vi procijenite sami gdje ste i koliko to, znači, šteti vašem napretku, ili ste u opasnosti da potonete. Jer kad ideš s tom brodicom, mi ćemo doći do toga, u opasnosti si potonu, to su vam sirene i mornari, ko što smo čuli onda za Prometeja, to vam oni ljudi ono vrijeme vide u duhovni svijet i to vam je prikaz onog što se događa i ode brodica. Znaš, kad ti ideš po sprudovima, možeš potonuti, ali doćemo do toga. Pa ti pazi kod plovi, što ja hoću? Znači, ovo mi se čini bitno. Dajemo ideal i dajemo potpunu suprotnost. I ukazujemo da smo mi u sredine i da bi naše nastanje trebalo biti korak naprijed, a ne korak nazad. I da on nije koji osuđuje, nego mi sami sebi štetimo. A on nas stavlja po svoj pravednosti i zakonu u uvjete koje smo mi sami sebi pripremili, jer jedino u tim uvjetima možemo sagledati grešku i napredovati. A to stanje se onda zove pakleno stanje s razmjerom tome koliko smo napravili grešku i sebe zakinuli. On nas nikad ne zakida. Pazi što kaže na kraju objave o preljubu, što je objava 4.9.7.9. Ali ja poznajem ljudsku prirodu, ja znam njihovu slabost volje i izuzetno moćan utjecaj mojih protivnika. Ja ne osuđujem one koje, on ne osuđuje. Ja isto ne osuđujem. Jeste vi mene ikad vidjeli, ovdje niste svi o ovome pričali, neki jesu.
da sam rekao je gotovo, sad nemaš više pristupa, više neću s tobom pričat, ti si moja sramota, gotovo se završiš u paklu. Ne, nikad. Nemoguće je to tako. Ja ti dajem ruku da napravi sljedeći korak. I sljedeći korak, a dajem ti nauk, ja sam obavezan kad sam na svjetlu, inače bi ja izgubio svjetlost. Ne bi ovo išlo ovako jasno. Oko za oko je zakon, duhovno i dalje na snazi. Tko drugoga zakine za razumijevanje, što oko sam gubi razumijevanje. Oko razumijevanje, duhovno. Dakle, ja ne osuđujem one koji griješe, ali im dajem zapovjed za njihovu vlastitu dobrobit i svatko tko ju slijedi, govori o zapovjedi samokontroliranja, će također ljubit mene i njegovog bližnjega. On će putovat stazom uspona lakše. Ja želim lakše. Lakše. Nego oni koji daju potpunu slobodu njihovim tjelesnim instinktima na uštrb njihove duše. E sad, ja ću sad preskočiti na 12. poglavlje. To je poglavlje o mnogoženstvu. Mi nećemo ulaziti zašto su židovima bili dozvoljeni zašto je bilo dozvoljeno mnogoženstvo i muslimanima. To ima naravno sve mudro objašnjenje. Mi ćemo samo razraditi problem mnogoženstva sa tjelesne strane i požude. Jer to se tiče naše današnje teme, samo da vidim da li je to po redu, kako sam danas zabilježio, da vam ne želim ništa propustiti, jest. Dakle, mnogoženstvo, preskačem do drugog odlomka. Isus samo govori kako je on njima rekao da za jednog muškarca ima jedna žena i da on to dozvolio, da je to Mojsije dao. To je zanimljivo, nije im dao Bog, nego Mojsije, zbog tvrdoće njihovog srca su propali u tijela. Zbog tvrdoće njihovog srca. Ne inače, nego zbog tvrdoće srca. Pa da mi vidimo što sebi čovjek čini i dalje govorimo o tome koliko mi štetimo sebe, koliko naš duševni život trpi, koliko je to grijeh protiv ljubavi prema najbližnjemu i koliko na taj način šteti cijela stvar, to jest cijeli naum je u opasnosti, trese se i vrlo, vrlo često propada za bračne drugove, njihovu silnu suradnju i učinkovitost u radu u vinogradu Gospodnje. U to gledamo. Objava 4.3.8.7. Mi u to gledamo. Ja u to gledam. Zato se žrtvujemo. Dakle, ja vam kažem da je mnogoženstvo. E sad, ovo govori o mnogoženstvu u smislu uzimanju mnogih žena, jer govori židovima, kao što je bilo napisano, u međuperiodu između starog i novog zavjeta. To uzmite u obzir, da upute iz velikog Ivanovog evanđelja, kako je Lorber zapisao, prema onome što mu je Isus citirao u Perok, govorio, gađaju period Isusovog života prije Novog Saveza, a prilikom dokončavanja Starog Saveza i mijenjanja strogih zakona u zakon ljubavi i otkrivanja duhovnog značenja. Znači židovima govori, to je izuzetno bitno za znati, jer inače je nerazumljivo što sad govorim. Ne govori on nakon Novog Saveza, nego govori, to sam vam već napisao, govori židovima. Oni su imali Mojsijev zakon, on se njima obraća u odnosu na Mojsijev zakon, to je bitno za znati. Dakle, ja vam kažem da je mnogoženstvo zlo, jer čini dušu vrlo senzualno, znači mnogoženstvo bračno ili ovako je svejedno, čini dušu mnogo vrlo senzualno, zbog velike ispunjenosti tijela požudo. Ono jest i ostaje zla bestidnost, kurvarluk i očiti preljub. Svi oni koji su pogođeni ovim bolestima neće ući u Božje kraljestvo. Kako bi oni mogli, pazi, njihova duša je zaista preduboko zakopana u osjetilnu putenost njihovog tijela i ne mogu ni razumjeti, ni osjetiti ništa duhovno. Stoga, takvi osjetilni, tjelesni, puteni, kako hoćete, ljudi ne mogu ili jedva da mogu ući u Božje kraljestvo. Znači, ovdje imate dodatno objašnjenje, tamo kaže uvijek ne mogu, ali ovdje kaže jedva da mogu, zašto? Zato što ima razina tog problema, to znamo i svi. Iz našeg iskustva, ali tako? Znači, ja hoću da vi shvatite da mi sami sebe štetimo i koliko sebe štetimo, toliko ćemo tamo patiti. Hoćemo li mi, recimo, od milion duševnih sastavnica bez veze potrošiti ili rasipati 100.000 ili pola miliona ili 900.000, to je na nama. Ali što ih više rasipamo, to manje imamo istinskog života i utoliko smo sebe zakinuli i toliko patimo. Jel ovo razumijete? A mi smo u Božjem kraljestvu koliko je Bog koji je kralj, koji je ljubav u nama.
to vam je jasna, jednostavna matematika, nema tu bajki, hokus pokus, to je čista matematika. Jer inače bi bila prisila, a ljubav se ne može prisiliti, a on je ljubav i radi se o ljubavi, jer kraljevstvo Božje je kraljevstvo ljubavi. I kraljevstvo Božje u tebi koliko ima ljubavi, to jest koliko je primiš. Jer u čemu se Božje kraljevstvo sastoji? On je to objasnio, ja vam sad govorim ukratko, to ovdje ne piše. Ja sam vam svima već objasnio, više nego dovoljno. Pazi, preskačemo. Onaj koji prema mojem učenju, ovo je sad bitno, znači, ja kad ovo govorim, ja ne gledam u to čega nema, nego što dobijam. A ono što dobijam je milion puta bolje i više od onog što ovim navodno gubim. I da uzmemo na primjeru pušenja, kad ja čujem onda, a što ću onda s rukama? Ja znam da on nije uhvatio viziju. Jer to vam dođe na isto. Onaj koji prema mojem učenju želi brz i potpun preporod duše, svoje duše u duhu. Preporod je potpuni, znači, kršćanski svijet nema razumijevanja o preporodu. Protestanti tu naučavaju kako je čovjek potpuno preporođen kad primi Krista, jer razumiju krivo da je on duh, no on nije duh, onaj u trojstvu iz 1. Solunjana 5.23, nego on duša u kojoj je taj duh, čisto božanski element koji se pri primanju Krista, skidanju okova Satone i rasterećenju od grijeha oslobađa u dušu i nudi duši suradnju da je potpuno pročisti od svih satonskih nečistoća koje još prijanjaju uz nju. Razumijete? I to je početak preporoda. I to je 7 dana stvaranja u knjizi Postanka, govori o tome. Od primanja svjetlosti pa do onog čovjeka koji je vrt edenski ili 7. dan kad on otpočine od svih radova, to jest nema više borbi u njemu jer više nema zloća i onda se Bog odmara jer ima čisto Božje dijete ispred sebe. Dakle, pazi. Znači, kraj preporoda je kad mi na kraju života, ko što je Isus rekao, Otac, znači Sin Boži duša i Otac, Duh Božanski, jedno, savršeno jedno, Ivan 10.30, 17, 21, 23, i kad On po ljubavi može prebivati u nama, 26 stih. Znači, to je kraj preporoda. Sad možete misliti koliko su daleko oni od istine, kad kažu da je čovjek odmah preporod. Ne, nije. A ti možeš i otpast pa nazad, još propast dalje. Je li tako ili nije tako? To smo već i citirali, možemo sad, to već ovdje piše, ja ću vam to iz pisma pročitati. 2. Petrova 2. poglavlje govori o tome. Pazi što kaže, doista, 20. stih, pa onda do 22. Znači, doista ako se oni, pa govori vjernicima, koji su odbjegli od nečistoće svijeta, spoznajom našeg gospodara i spasitelja Isusa Krista, opet zapletu i budu nadvladane. Znači, mogu se zaplest i biti nadvladane, bit će im posljednje gore od prvoga. Je li Izraelu bilo gore umreti u pustinji ili u Egiptu, jeste one lonce što su imali? A to vam je slika duhovnog preporoda. Čista milost i izbavljenje iz Egipta, ali pustinju moraš sam proći i pratiti upute. A ti si još daleko od obećane zemlje. A onda još i u obećanoj zemlji, još moraš puno toga promijeniti u sebe, da bi ti mogao biti blagoslovljen. To je slika točna zašto je zapisano. Pazi dalje. Bilo bi im doista bolje da nisu upoznali puta pravde, nego li, kad su ga upoznali, da se opet odvrate od svete zapovjedi koja im je predana. Jer im se događa ono što kaže istinita poslovica, pa se vraća na svoju bljuvotinu i svinja koja se okupala opet se valja u kaljuže. Znači, mi nismo zaštićeni, moramo ići. Ili skupljamo, ili prosipamo. Ili služimo Krista, ili služimo Satan. Dva su gospodara, dvije su akcije. Ili ste sa mnom, ili protiv. Dakle, onaj koji prema mojem učenju, to znači istine objavljeno je kroz Krista, koja ukazuje put nazad u očevu kuću, želi brzi potpun preporod svoje duše u duhu, treba živjeti što je moguće čedniji život i ne bi trebao dopustiti sebe da bude očaran i zaveden tijelo mlade i odrasle žene. Jer to vodi njegov život duše prema van. A mora biti na unutra. I time on uvelike spriječava buđenje duha u duše. Sjećate se kako smo počeli? Buđenje duha u duše. Zašto je to bitno? Jer to je svrha. Bez kojeg, međutim, potpuni preporod
duše, u njegovom duhu nije zamisliv ili moguć. Kad je potpuni preporod, imamo dijete Božje koje živi kao Krist iznad prirodnih zakona, potpuno učinkovit za kraljestvo. Tamo idemo. Jer Krist je nama primjer kakvi moramo biti, osim što nam je pokazao Oca, i mi smo baštinici Božji, njegovi su baštinici, Rimljanima 8:16-17, znači nama pripada isto nasljedstvo. Dobar brak koji je udružen s razumom, mudrošću i samoodricanjem ne ometa duhovni preporod, ali bestidnost i požuda ga čine nemogućim, stoga izbjegavajte to više od štetočina. E sad on ovdje govori, ali ne moramo se zadržavati na tome i nećemo, govori o tome da čak ako su senzualni ljudi, oba, on govori Židovima, oba spola nakon nekog vremena potpuno promijeni njihov stav, da on isto imao veliki, to razara dušu svejedno, tebi treba puno vremena za oporavit. I sad to si pročitati na 60. strani, nećemo se tu zadržavati, koliko je težak oporavak onda bio, ili skoro nemoguć, ali nama je olakšano pod novim savezom, pod Kristovom vodstvom, snagom duha, ali moramo biti podložni, poslušni, voljni, smjerni. Razumijete, onda gori taj dio da to baš nije lako, pa se možemo opustiti i jednog dana ćemo kasnije. Znači, mi moramo biti svjesni opasnosti toga i onda moramo aktivno raditi protiv toga, i nema boljega da bi razumjeli o čemu se radi, to jest koliko je to opasno i koliko smo mi, koliko trebamo biti svjesni te opasnosti i aktivno raditi protiv nje, od onog što Isus kaže u Mateju 5:27-30, pazi sad ovo, ja ćemo naglasiti bitne riječi. Čuli ste da je bilo kazano, ne čini preljub. Jasno je da ovdje Židovima govori o fizičkom preljubu. A ja vam kažem, svatko tko pogleda požudno na ženu, neko pogleda na ženu, nego požudno na ženu, već je u svojem srcu učinio s njom preljub. Požudno, preljub. Pazi, e sad pazi upute. Ako te, dakle, sablažnjava tvoje desno oko, iskopaj ga i baci ga od sebe, jer je bolje za te da propadne jedan od tvojih udova, nego li da se tvoje tijelo, cijelo tijelo baci u pakao. Jer ovo Isus spominje pakao u suradnji sa preljubom i požudom. Jel on ovo kaže da mi nešto moramo napraviti da se toga riješimo na zemlji, kad vidimo da nas to tlači ili kad nas to vuče, ne zbog drugih ljudi, nego u duhu kad vidimo, jer naš duh odlazi, tijelo ostaje, baš te briga što drugi ljudi misle. Ili on to čisto kaže, nema veze, pazi dalje, i ako te sablažnjava tva desna ruka, odsjeci i baci od sebe, desno u riječi Božje ide za volju, lijevo za razumijevanje. To znači ako vidimo da nas naša volja nagoni u krivo, moramo sebe zakinut, moramo se stopirat, moramo okrenut pravac volje i tako i razumijevanja koje opravdava tu volju što je desno oko. Jer znate da mi hoćemo opravdat našu volju, to nam nekako ide prirodno. Ali mi ne smije imati naše razumijevanje u svezi toga, nego njegovo razumijevanje. Pa ako te desno oko, oko razumijevanje, desno volja, ako te ono, moraš ga izvadit. Jer, sad govori o desnoj ruci, odsjeci i baci od sebe, znači nema je. On traži drastičnu akciju u svezi krivoga, što bi nas moglo toliko ošteti da završimo u paklu. To jest u stanju naše duše, koje ne može uživati božansku kvalitetu života, to je pakao. Ne zato što nam je on ne želi dati, nego mi sami blokiramo. Dok ti ne odbaciš požudu, ti ne možeš biti čedan. Dok ti nisi čedan, van si reda, on te ne može blagosloviti, nisi u njegovom prisustvu, jel vam ovo jasno? Pa ti drži tu požudu. Dok si u požudi svoje volje, nema nego gdje su požude. Pazi. Jer je bolje za te da propadne jedan od tvojih udova, nego li da se sve tvoje tijelo baci u pakao. Jel ovo on ovdje govori o paklu? I onima koji znači požudno nastoje
u srcu, znači u nastojanju. On nama sudi volju koju mi nismo sproveli, koju bi sproveli da imamo priliku. Jer volja je slobodna, a on naše posljedice ograničava da bi zaštitio druge ljude. Svaka posljedica u mojoj ruci, kaže. Vi ne možete ništa, a da ja ne kažem amen. Ali vas ja ne sudim po posljedicama, nego po odluci vaše volje. A nakana srca je odluka volje. I zato ćeš završiti u paklu. Jer je to dio tebe. Jel ovo razumijete? Pa da mi idemo sad to vidjeti u praksi kako izgleda. Sedmo poglavlje, danas s njime završavamo. Jer smo uglavnom čitali iz skoro svega. Zove se slika naj... Još jedna slika najnižeg pakla. Imamo primjer za postojanje koje je ovo što Isus ovdje nastoji oslikati i upozoriti. Kako to Lorber opisuje, kroz Lorbera opisuje, to je u duhovnom suncu. Ne govori Isus, nego apostol Ivan. Pogledajmo sad na pravog, to jest nepriličnog ljubavnika, baš poput ženskog nepriličnog ljubavnika. Znači, požuda ili neprilično upražnjavanje seksualnog odnosa važi za muško i za žensko, jer oba dvoje imaju duše. Mi ćemo se baviti sa time, sad pojačano, počevši od sutra, a kad kažem sutra, ne nužno sutra, nego kad bude sljedeće predavanje, jer ćemo se spustiti u upute i onda ćemo, znači, počet davati konkretne upute vezano za muško i žensko utjelovljenje. Jer imamo jasne upute u pismu. Tako da onda krećemo sa uputama sljedeći put. No, znači, uglavnom treba shvatiti da ovo važi za muško i za žensko. Znači, o čemu takva za tijelom požudna osoba neprestano razmišlja? Ako bi to bilo moguće i priroda bi to dozvolila, on bi želio neprestano imati seks sa najljepšim i najizdašnijim djevojkama na sve moguće načine. Ja ne znam za druge. Ja kad sam bio u ovoj fazi, a jesam bio, u onoj fazi o kojoj govore Efežani 2:1-3, ja ne znam za druge, ali ja znam da je ovo istina. I to čista istina. I hvala ti Isuse što si posegnuo za mnom i izbavio me iz pakla. Razumijete? Ovo vam je sve istina. Sad, jesi li ti dovoljno budan da ovo vidiš? Jesi li dovoljno proživio da ovo shvatiš u svom iskustvu? To je drugo. Dakle, kada takva osoba ugleda kako god privlačno žensko biće, svatko može čitati iz njegovih očiju kako bi on odmah na tom mjestu želio iskoristiti za njegovo zadovoljstvo, ne uzimajući ni najmanje u obzir koji je bio razlog da je seksualni čin bio uspostavljen i stvoren od strane Boga. Ako ga civilni zakoni ne bi spriječavali, žensko biće, zato trebate svaku vlast poštovati, plaćati poreze i sve što se traži, te štite od silovatelja, koji da nema straha od zakona i odlaska u zatvor i negdje smrtne kazne, bi silovali žene na svakom semaforu i za svakog ugla. To je jedan od razloga Rimljanima 13:1-7, zašto treba svaku vlast podržati, jer kakva vlast, takvi su oni unutra nad kojima ima vlast. Pa okrutna vlast pokriva takvo pučanstvo, jer je od vlasti, jer je iste pučanstva i proizašla. Pa kad se pučanstvo promijeni, promijeni se i vlast. Ali je svaka vlast od Boga i štiti broj jedan žene civilnim zakonima i ostalo imovino od ljudi koji su takve prirode, da bi oni slobodno pustili takvim požudama, takvi su skoro svi nepreporođeni ljudi, da ih nije strah. Jer se ta razina postojanja drži unutar reda zbog straha od kazne drugog nema. Razumijete? To vam isto bitno za znati. Dakle, ne bi ga sprječavali žensko biće od njegove požude, ne bi bilo sigurno čak ni na javnim mjestima. Ali ovo ništa ne mijenja, budući on i dalje sagriješio iz njegove požude. Iznutra. Pretpostavimo da bi takva senzualna osoba imala sreće, koja bi bila dovoljna da mu osigura skoro svaki užitak koji poželi. Što on radi? On putuje u sve zemlje kako bi sebi omogućio različitih posebnih užitaka. Budući mu unatoč njegovoj velikoj sreći, njegovo vlastito boravište ne bi ponudilo više dovoljno užitaka za kojima on i dalje osjeća takozvanu strast. Budući je kušao sve što mu je bilo u dosegu.
Čitamo stranicu 38, 39 i 40, znači još jedna slika najnižeg pakla. Kad se naš pohotnik nauživao svega i njegova mu priroda počinje odbijati svoju ogavnu službu, on koristi umjetna sredstva da bi udahnuo nešto novog života u njegovu omlitavljelu prirodu. Kada ova također više ne djeluju, znači umjetna sredstva, on sebi omogućuje sramotan seks zdravih dječaka i mladih muškaraca. Ovime je njegova priroda opet malo aktivirana. Ovo mi je sve provjereno. Blago vama ako ste vi van ovog iskustva. Morate se zahvaljivati Isusu i pazi da ne propadnete negdje u ovom pravcu. Poradi ovog se njegova priroda potpuno mijenja, on ima gađenje spram žena i pokušava sebe zadovoljiti jedino sa čvrstim tijelom muževnih mladića. Sve dok mu se i ovo također ne ogadi. To vam je Sodoma i Gomora. A čujemo sve više ovome, nije li tako? A? Ili samo jače? Njegova vjera u Boga bila odavno žrtvovana, budući će tjelesni grijeh najprije ubiti sve duhovna. Naglasak na ubit sve duhovno, što se zove smrt. A pri tome se ne misli na smrt, da ne znaš da postojiš, nego smrt što se tiče božanskog života i time patnju koja je pripadna odvojenosti od božanskog života. Jer biti odvojen od Boga je patnje, to je stanje pakla. Putem ovog grijeha čovjek postaje otupljeli materijalni egoist. On ne ljubi nikoga osim sebe samoga i mišljenja je da je sve ono što on u njegove požude poželi mora služiti njemu jedino. On je pretjerano zaljubljen u sebe samoga i prema tome mrzi sve što ne časti njegovu požudu. Iz ovog razloga on postaje, kao što je rečeno, sasvim sebičan, tvrd materijalista i već odavno se u njemu ne može pronaći ni tračka onog što se može prepoznat kao božansko i duhovno. Prema tome, on je također čisti ateista i priroda, izvanjska, vidljiva, gruba priroda je njegov Bog. On prinosi darove ovom Bogu prirode i to sve dok sa silom danoj njegove vlastitoj prirode može doživjeti da mu ovaj Bog može dati ove ugodne, prijatne užitke zahvaljujući uređenju prirode. Ali jao si ga tom Bogu jednom kad će odbiti službu našem junaku. Bijes, osveta, gnjev i jarost su onda njegovi dodatni darovi ili grb. Možete ovo vjerovat, gnjev i jarost takvog pravog, predpredenog, putenog čovjeka, kada više ne može počinjavati njegovu nedozvoljenu ljubav, nadilazi svoj ljudsko razumijevanje. Piroman i ubojica i uločnik, ulični kradljivac imaju više ljudskih osjećaja u njima, poredbeno sa požudnim, putenim čovjekom, čije tijele mu odbija njegovu službu. Ima li samo nekolicina ovih ljudi od užitaka na zemlji? O, ne. Mogu vas uvjeriti da na svakog škrca za novce dolazi mnogo takvih osoba koje su ovisne o tijelo. E sad pazi, ovo ćemo se vratiti ovdje. Jer je bitno, kad dođemo do onih uputa u pismu, a ima ih u pismu, o tome kako se žene trebaju odjevati. Pa će vam te upute imati puno više smisla kad vam ja otkrijem tu i tamo neki drugi kut gledanja nego što ste do sad gledali. A ovo je jedan od njih. Otac koji ima kćer sa očaravajućim izgledom može biti siguran kako će se u nju često zagledat sa požudnim očima, posebice u gradu. A to može biti i ona kad ide u grad pa se tako oblači. Čovjek će sad reći pa to nema veze. Misli i požude koje ne mogu biti sprovedene u djelo su oslobođene poreza. Izuzimaju se. Ali ja dodajem ovdje, doista za slijepog u duhu koji nije sposoban vidjeti ni vlas dalje od materije. Međutim, što bi otac rekao kad bi njegovo duhovno oko bilo otvoreno i ugledao bi pred sobom sve one sa požudnim očima koji obeščašćuju njegovog kćer na sve moguće način. Njezino tijelo može biti zaštićeno, ali tko će zaštititi njezin duh i njezinu zračeću sferu života? Jer sfere se dotiču. Sa kojom ovi požudni ljudi dolaze u kontakt i vrše utjecaj. Naglasak na vrše utjecaj. Sa njihovim sramotnim požudama, misli su stvarne sile.
I to vi znate da se ljudi često krenu kad ih gledaš s leđa. Je li tako ili nije tako? Misli su stvarne sile. Da li vi mislite da ovo neće imati utjecaj, negativan utjecaj na tu kćer? Ako to mislite, onda ste ozbiljno u zablude. Ako bi često odveli vašu kćerku na mjesta gdje ju promatraju požudne oči, onda će u kratkom vremenu ona biti senzualno promijenjena i potajno se izrugivati i smijavati moralnim upozorenjima njezinih roditelja. Njezina osjetila će biti sve više i više usmjerena k mjestima za koja pretpostavlja da će puteni ljude tamo biti. Mnogi će sad reći, ne, ovo je previše ekstremno, ovo je preuveličano. Kakvu vrstu štetnog rezultata može imati jedna nevina požuda ili potajna požudna misa na nepoznatu osobu bez ikakvog dodirivanja? Jer ko što s jedne strane ove upute, ovdje spominje muškarca, mora pazit, važi i za jedne i za druge, mora pazit na sebe što se tiče požude. S druge strane, žensko postojanje, koje je po prirodi takvo, o čemu slijedi serija učenja da shvatite upute iz pisma, ovi, treba paziti kako se oblači, da ne bude isto tako kriva za požudu u slučaju njega, ali isto tako štetuje sebe, kako ovdje opisuje. Iznimno. Hvala ti, Isuse. Ja na to kažem sama, za ljude s takvim gledištima i takvim duhovnim stavom, znači, je li moguće da potajna požudna misa ima negativan utjecaj na nepoznatu osobu bez ikakvog dodirivanja? Ja na to kažem samo, za ljude s takvim gledištima i takvim duhovnim stavom je ovo proglašenje manje namjeravano nego što su to sunčeve zrake za centar zemlje. Onda ću ja zapitati one koji su doživjeli takozvane vidovite medije i sami vidjeli uznemiravajuće učinke na takve ljude pri dolasku požudnih ljudi. Odakle ovaj učinak dolazi, koji ima uzrok? Sad govori o medijima koji su osjetljive na sferu ljudi i otvorene su im oči. Čak ako takav nepozvan gost i ne dodirne medija, on unatoč tome osjeća grčevit i često bolan učinak kad takav gost uđe. To se osjeti u sferi, to je zračenje. To znamo sve. Nije li tako? Gledajte, razlog ovome da je duhovna sfera medija s mjesta srušena. Ajmo ovo ponoviti. Duhovna sfera je smjesta srušena. Mediji to vidi, jer ovdje govori o njemu da vidi, ali mi to osjetimo. Smjesta srušena. Ovo nema loših moralnih rezultata na medije, jer je njegova sfera više zatvorena i jer će svaki medij smjesta učiniti sve da se oterasi takvog gosta. Pitanje, da li se ovo također događa po prirodnim okolnostima gdje je sfera svake osobe više raširena i gdje on ne percipira štetni utjecaj? Mislim, to se može osjetiti. To se osjeti u kući jedno isto, kad su dvoje. Uistinu, reakcija je pod prirodnim okolnostima puno gora nego pod medijumističnim. I prema tome je za takve nečasne misli i požude bila dana odvojena zapovjed o kojoj je rečeno da se svatko treba suzdržavati od njih i odbaciti. Tako će onaj koji promatra ponašanje takve požudne osobe opet vidjeti jednu savršenu sliku pakla. Znači, takva osoba ide direktno u pakao. Nema pripremnog perioda kad se ona dovodi u svjesnost o tome da je zapakao. Ona ide direktno. Jasno je da je to drastičan primjer i da imamo na drugoj strani drastičan što je ideal, a da mi moramo, jer tako se uči ljude, drastično, ružno lice, lijepo lice, ružno lice, i ti onda imaš kontrast i vidiš, znači, gdje si ti relativno usredene. Zato je to najbolji način naučavanja, da znate, razumije zašto ja dajem drastične primjere. To je nadmoćan način naučavanja. Hvala ti Isuse na Svedeburgu. Tako će onaj koji promatra ponašanje takve požudne osobe opet vidjeti jednu savršenu sliku pakla. On jedino treba oduzeti njegovu materiju, znači tjelesni omotač, i gledat ga čisto duhovno. Onda će vidjeti zapanjujuće stvari. Najprije bludnu osobu u svakom pogledu i pored toga jarosnu, to je ono gnjevna osoba koja sebe želi osvetiti na sramotan način i sa svom jarošću njegovu stvoritelju.
baš kao i cijelom stvaranju, poradi tobožnjeg nesavršenstva njegove prirode. Sad smo se vratili na njega koji traži, ali ne može više naći zadovoljstvo. Pa traži na svakakve moguće i nemoguće načine, jer više ne nalazi zadovoljstvo. I sve više crpi i crpi svoju suštinu, dok na kraju ne ostane kao onaj babun. Ona mu još dobro da ostane i babun od njega. Ja ne moram reći ništa više, jer onaj koji ima oči može vidjeti sam za sebe. Znači, da pogledamo, pa idemo na završetak. Još imamo dvije slike iz pakla, kako to Swedenborg prenosi, koji je to 27 godina gleda. Da mi ovo ponovimo, pazi. Ovo govori Duh Sveti kroz Pavla za crkvu u Korintu. Ili zar ne znate da nepravednici neće baštiniti kraljevstva Božjega? Ne varajte se, znači nemojte se zavaravati. Ni bludnici, pa preskačem idolopoklonike, ni preljubnici, ni mekoputnici, ni muškoložnici, pa preskačem ove druge kategorije, neće baštiniti kraljevstva Božjega. Ali ja vam znam objasniti zašto. Jer je njihova posuda svojevoljna, a zato imaju svoju volju, toliko razorena da ne mogu sadržati božanski život. I ta nemogućnost sadržavanja božanskog života, što je moguće zbog slobodne volje, je stanje pakla. Iz čega se mogu izvući? Jedino kroz velike agonije, što je svrha pakla. Čega su oni iznimno svjesni. Bježite od bludnosti, svaki grijeh koji učini čovjek izvan tijela, a bludni griješi protiv svoga tijela. I sad ću vam pročitati ovo iz Lorbera, to smo već čitali, ali ovdje je, znači, ubačeno. Uistinu kažem, pohotnici, bludnici i kurve neće doći u Božje kraljestvo. Naravno, ako ostanu takvi. Ako se obrate, promijene i sakupljaju, onda se situacija mijenja. Onda će ući u kraljestvo negdje gdje je to podudarno s njihovom kvalitetom. Zašto imamo primjer u Mariji Magdalene? Nije li tako? Osim ako se svom moći odvrate od svojega iskvarenog života. Gledajte, sve druge grijehe čovjek učini izvan svoga tijela i zato ih također lakše napusti. To što se događa izvan čovjeka ne uništava ga tako teško kao ono što se događa u njemu. Bludno se pak događa u čovjeku, kvari dušu i duh, i zato je opasnija od svakog zla. Zato ga se klonite i bježite pred njim kao pred kugom. Nagon za nasladom. Znači, već smo govorili, a ja vam opet dajem naprijed. Aj, daj se preispitaj. Kad negdje ideš, di ideš i zašto ideš? A ne samo da ideš, pa kud stigneš. Vidi, ono, izračunaj. Toliko pamet imam, ali tako? Pa vidi, di ideš, da vidiš, di ćeš dospjeti. Teško, znači nagon za nasladom je naime sotonina zamka. Teško onome tko dopusti da ga sotona tako zgrabi. Svatko će se na kraju samo s velikom teškoćom spasiti iz sotonini kanđe. Neizrecivo trpljenje i bol bit će njegova plaća. To dobro zapamtite, inače će doći čas i dane koji vam se ni izdaleka neće svidjeti. E pa idemo sad vidjeti, imamo dva prijenosa informacije od našeg novinara na duhovnom terenu, a to je Manuel Swedenborg, koji je 27 godina radio za duhovnu televiziju i prenosio snimke za nas da vidimo kakve se zgode sve događaju u duhovnom kraljestvu, pri čemu misli na nebesa, ima ih više, na paklove ima ih više i na svijet duhova, što je međuprostor. Pa ćemo dvije slikice pročitati, time završavamo. Mi završavamo sa paklom, ali na način da naglašavamo ono što smo rekli na početku. Razumijete, početak, ideal i kraj, drugi odmak, ovaj drastični, da mi možemo sagledati sredinu. To je iz knjige koja se zove Ivanovo otkrovenje objašnjeno. Misli se na apokalipsu ili na otkrivenje, to naš jezik kaže. Ovo je bitno pravilo. Kako su svi užici, ovdje sad pričamo o tjelesnoj nasladi, što je tjelesni užitak. Zakon je duhovnog svijeta da se pri ulasku u duhovni svijet svi naši užici mijenjaju u podudarna stanja. I ako su naši užici bili nedozvoljene ili paklene, to se mijenja u paklena stanja. To vam je matematika. Ako su bile dozvoljene, onda se mijenjaju u rajska stanja. Jedno je kazna, drugo nagrada. Ovo je pravilo.
kako su svi užice koje čovjek ima u prirodnom svijetu pretvoreni u podudarnosti u duhovnom svijetu, tako su i užice bračne ljubavi i te užice preljubne ljubavi. Bračna ljubav je u duhovnom svijetu predstavljena kao djevica, misli se na prekrasnu djevojku, čija je ljepota takva da nadahnjuje promatrača čarima života. Dok je preljubna ljubav u duhovnom svijetu predstavljena staricom, čija je deformacija takva da potiče promatrača na hladnoću i smrt svake životne draže. Hoće reći da ugušuje svaku draž. Stoga su na nebu anđeli lijepe sukladno kvaliteti njihove bračne ljubavi, a u paklovima su duhovi deformirane prema kvaliteti njihove preljubne ljubavi. Jednom riječi, anđeli neba imaju život u njihovim licima, u pokretima njihovih tijela i u njihovom govoru sukladno njihovoj bračnoj ljubavi. Dok duhovi pakla imaju smrt u njihovim licima u skladu s njihovom preljubnom ljubavi. Bračni užici su u duhovnom svijetu predstavljeni čulima mirisa, mirisima voća i cvijeća raznih vrsta, dok su užici preljubne ljubavi tamo predstavljeni čulima, to su osjetila, smradovima izmeta i truleži raznih vrsta. To znači i okruženje u kojem će se nalaziti, podudarno tome što si donio sa sobom. To je zakon duhovnog svijeta. Što više, užici preljubne ljubavi, što je razbludna ljubav, su zapravo pretvoreni u takve stvari, jer su sve stvari koje se odnose na preljub duhovna prljavština. Stoga se iz bordela u paklovima izljevaju smradovi koji izazivaju povraćanje. Takvi ljudi žive u bordelima, to ovdje ne piše, ali ja vam kažem jer znam iz drugog njegovog izvješća. Stoga se iz bordela u paklovima izljevaju smradovi koji izazivaju povraćanje. Sad idemo na nebeske tajne 824. Nastavak u svezi paklova. Ovdje paklovi, ljudi koji su prošli kroz život čineći preljub i djela neobuzdane požude. Također paklovi zavodnika i vještica. Pod petom desne noge, to je kako se njemu čini, jer je prostor u duhovnom svijetu privid, ali ima prostornost privida, pa on vidi desno, lijevo, gore, dolje, premda je prostor privid, to je već više puta objašnjeno, on je relativan kvalitet. Pa onda imaš blizu i daleko s obzirom koliko je to što ti je u srcu blizu ili daleko onome što ti se prikazuje ili ne prikazuje. Isto tako i vrijeme. Pa onda vrijeme privet, pa vrijeme brzo prolazi kad si s nekim koga voliš i sporo kad si s nekim koga ne voliš. Je li tako ili nije tako? Dakle, pod petom desne noge je pakao gdje su ljudi koji su uživali. Ovo vam je izvještaj s terena, ovo nije Danteova alegorija. Swedenborg je vidio i čuo i Krist ga je osobno uveo. I to jedinstven slučaj na zemlji. 27 godina bez prekida, non stop. I jedini je zadržao racionalnu misao da to može prenijeti. Jer ovi, recimo, Ivan, Ezekiel i ekipa, oni su bili malo u tom stanju duha i vratili se nazad. Prenijeli slike i to je to. I nisu znali što su vidjeli, oni su značenje vidjeli su i prenijeli. Ali on je vidio jasno, je čuo i prenio. Dakle, pod petom desne noge pakao gdje su ljudi koji su uživali biti okrutni i istovremeno u vršenju preljuba. Oni su u takvom ponašanju osjećali glavnu radost u svojim životima. Iznenađujuća je činjenica da su ljudi koji su bili okrutni u svojim životima također bili i najgori preljubnici. Nije li ovo što je on objavio kroz Lorbera? A? Sasvim izvjesno. Takva je priroda ljudi koji nastanjuju taj pakao, jer paklova ima bezbroj, ali su tri razine. A ima ih bezbroj koliko ima zajednica, u zajednicama ima ljudi, duša, duhova, koji su slične kvalitete, pa su tako i rastavljene. Oni tamo provode djela okrutnosti neizrecivim metodama. Nad kime? Jedan nad drugim. Jer upaklo si sa svojima, na zemlji nisi da bi se mogao promijeniti, ali tamo si među svojima, jednom kad dođeš upakao. Ili kad dođeš na nebo, među svojima.
a ovdje se pripremamo među kojima ćemo biti. Pomoću svojih zabluda oni za sebe rade posude nalik onima u kojima su biljke zdrobljene na komadiće i također instrumente za drobljenje kojima gnječe i muče koga god mogu. Oni također, da tako kažem, rade široke sjekire za sebe, poput onih kojima se koriste krvnice i također alate za bušenje, koje nemilosrdno upotrebljavaju jedan na drugome, pored ostalih groznih dijela okrutnosti. Ja iz ovog zaključena bi trebalo izbjeći pakova. A? Pogotovo ovaj. A nisu ni drugi dobri, mogu vam reći, prema onome što ja znam već dosta vremena. Pa onda se bolje staviti u način. Na tom mjestu su neki od Židova koji su u prošlosti tretirali pogane na ovaj okrutni način. I danas ovaj pakao raste uglavnom od osoba koje pripadaju takozvanom kršćanskom svijetu i koje su pronašle svu radost života u vršenju preljuba i koji su također većim dijelom okrutni ljudi. Ponekad je njihova radost pretvorena u smrad ljudskog izmeta koji se obilno ispušta kad se ovaj pakao otvori. Zamisli, upadneš u crnu jamu, još te gnječe tamo. Ja, Isuse, daj nam pameti i snage. Osjetio sam ga u svijetu duhova i kao rezultat toga sam se srušio gotovo bez svijesti. Taj gadni smrad izmeta najizmjenično prodire u pakao i onda ga ostavlja. Radost koju oni imaju u počinjanju preljuba je ono što se pretvara u tako gadan smrad. E, smo rekli da su žici po zakonu duhovnog svijeta pretvaraju podudarne, znači podudarne užitke, podudarne mirise također i podudarne krajolike. Tijekom vremena, nakon što sam proveo određeno vrijeme s takvim stvarima, oni su ostavljeni sasvim sami, živjeći u mukama i postajući poput odvratnih kostura, iako su još uvijek živi. Ja pretpostavljam, znajući druge upute, da bit kostur, duhovno gledano, jest lišit sebe sveg, znači, duhovnog života, to jest mesa, osim onog najtvrđeg, najgoreg, najgrubljeg, s čim se podudaraju koste, nokti i zube. Pa ćemo ovdje završiti i ostavit ću vas ovim sretnim mislima. S čime ćemo završiti ovaj dio? To je znači druga serija propovjedi ili druga cjelina poglavlja, znači peto do osmo, prva četiri su jedna cjelina, ideal, onda imamo peto do osmo sa još 12. Osmo je vezano za poboljšanje seksualno razuzdanih. Ja bih možda još samo tu dodao da par nijansi, ja sam tu sebi zabilježio, samo par nijansi, znači o tome bilo govora i imate u Roditelji djeca, stara verzija vezano za djecu, o zloduhu požude koji često u djecu ulaze zato što roditelji imaju seksualne odnose tijekom trudnoće, što je zabranjeno u božanskom redu, i onda zao duh požude ulazi u dijete i onda ima problema tijekom života. Uglavnom su to zlodosi. Stoga, on navodi tu neke prirodne metode kad čovjek nije toliko sazrio da se kroz volju i riječ oslobodi. I ja ću im samo par reći, ali posti molitva, to jest mora ići molitva u slučaju tako teških slučajeva. Znači uvijek razumite da on da ima spektar. Znači ovo što smo mi sad rekli, ovo su najgori. A nemoj ići u tom pravcu. Jel ovo razumijete? Nisu svi ovakvi. Ne kažem da itko ovdje ovakav, ali moraš znati što je lijevo, što je desno. Znači neke prirodne metode. Znači ako takav čovjek, znači osmo poglavlje, mjere za poboljšavanje seksualno razuzdanih. Znači poglavlja koja pokrivaju su peto do deveto u stvari, jer govori o brašnoj nesreći zbog baš ovog rasipanja, i 12. gdje je mnogo ženstvo. A ova prva četiri su u idealu, pa danas završavamo cijelinu, znači 5 do 9 i 12. I sad ovo 8 poboljšanje. Znači, ako takav čovjek prekomjerno opterećen s ovim nagonom, ne može dobaviti prirodno gašenje njegove uznemiravajuće vatre. Ja znam takve ljude, prema tome znam da ovo jest istina. Ja mu savjetujem da se često kupa u hladnoj vode i da se često moli za oslobođenje od njegove nevolje. I on će uskoro biti od nje oslobođen. To je znači jedna metoda. Druga, na drugom mjestu. Znači, glavni prirodni lijek je post. Zašto? Zato što tijelo slabi. Jel' tako?
ali tamo stiže. Takvom čovjeku treba dati jednodnevno komad raženog kruha teškog otprilike 200 grama i s time vrč vode. U međuvremenu, po mogućnosti, svaki drugi dan može mu se dati malo soka aloje koji se može miješati u skladu sa prirodom opsjednutoga s jednom ili dvije kapi soka od bunike. Takva prirodna pomoć ima dobar učinak, ali neće biti dovoljna bez molitve i polaganja ruku mojime. Jer radi se o zloduhu. Ne možete čaj iscijeliti od zloduha, razumijete? Pomoć je što se tiče tijela, ali ako je zloduh tamo, moraš ga otjerati. I još, kaže ovako, ovo je važna uputa. Kaže, upravo si nešto spomenuo o prirodnom mlijeku. Što to može biti? Kažem ja, Isus. Prirodni umjereni način života, ovo je bitno. Uzavrela krv uvijek potroši više nego ona koja je hladna. Stoga ljudi vruće krvi jedu više od onih hladnokrvnih i časte sebe mnogim ukusnim jelima i pićima. Čim takvi ljudi postanu umjereni ili su navedeni na umjerenost, dokle im se na prijateljski način objasnio razlog zašto moraju biti umjereni u jelu, njihova se krv hladi i senzualnost gubi mnogo, ne sve, od svoje snage, bez ikakvog hendikepa za zdravlje tijela i duše. Eto, tako da imamo par savjeta prirodnih kako to ublažiti, ali bez pravog posta i molitve i smjernog nas, ako postoji problem. Dakle, vi morate znati da je požuda zloduh. Ako je nekontrolirana, a ima naznaka, čovjek se nakon toga osjeća jadno, stješnjeno, osuđivanje, jasno, može se zloduh naslutiti, kad nije tijelo, nego i tijelo je zloduh. Jer kad mi pustimo tijelo da nekontrolirano dobije svoje, onda dođe zloduh. Kad dođe zloduh, onda se to utrostruči. Razumijete? Pa prema tome treba razlučiti, nije uvijek zloduh, nekad je tijelo, kad je zloduh, a onda ne možeš samo tijelo liječiti, jer te umjerenost neće riješiti, moraš ići znači protiv zloduha. To je onda izgonjenje zloduha. Tako da evo, ja se nadam da ste ovdje shvatili lijevo i desno, da ste shvatili ozbiljnost problema i time smo ukazali, što mi je bila i namjera, na vrlo opasnu, lukavu smicalicu Sotone, našeg najvećeg protivnika, a kad kažemo protivnika, protivnik je svemu božanskome u nama i našem cilju i odredištu, našoj svrsi, našem preporodu, pa vam preporučam eto da ovu temu ne shvatite olako, nego da joj se posvetite sa dužnom pažnjom, a onda po duhu, svatko ponaosob, to vam ne može nitko nametnuti, treba otkriti da li je to istina, da li je pretjerano, da li je iskrivljeno ili da li je ovo stvarno nebeski nauk i onda sukladno tome živjeti. Hvala ti Isuse. Amen. Amen.